Znate šta, ja sada doživim kao onda, osjećaj, mirisi, neke pjesme. I sad vidim, vidim pred očima, vidim pjesak kako puše, vidim popa na misi. Na onom vrućom pjesku, gdje vlada sunca sjaj, gdje su nam noći ugodne, a danju goriš sam. Trave i vilja nema, pustoš sad vlada sud, a da vi znate gdje je to, na azijskom metlu. Smješteni logor zbjega, pripravi šatore, a stanovnici vas bjega, u njima borave. Odmah poslije par mjeseci škola krenula. Iz pjeska bi vadili kamenčiće, pravili ono. Slova, ili brojeve, ili nešto. Dok nismo dobili olovke i papir. Kad smo dobili stolove, onda smo i plakali, i pisali, i pjevali. Svatko je bio nečim zauzet i zainteresiran. Nitko tamo nije zdrav i iole mlad sjedio praznih ruku i glave. Ne. Znate šta ona stara kaže, kad se bratska srca slože i čelik se kovat može. Znam je ono bilo lipše nego sada. Zato što se puno ima svega. A onda smo svi bili gladni svega. I sve nam je bilo lipo i dobro. Kad se mislim, pa kad sam ja bila tako ne bezbrižna, nego slobodna. Potpuno sama sebi slobodna. Bila sam samo u Elšatu to.